edukacijsko-prezentacijski centar bučinog ulja koji će imati raznovrstan sadržaj za posjetitelje Ivanić-Grada te nabavljena preša za hladno prešenje bučinog ulja. Danas se održava i 13. po redu sajam bučinog ulja s 30 izlagača jedinstven u Republici Hrvatskoj koji je također prijeti ova udruga. U ovom presjeku rada potrebno je spomenuti ljude koji su vodili udrugu i bili njezini članovi iz različitih županija. Ivan Grbić, prvi predsjednik udruge koji je predsjednik bio do 2019. godine. Mive Slović, sadašnja predsjednica. Proizvođači članova upravnog odbora Ana Bratko, Zdravko Presečki, Mladen Žukanić, Bernard Drvenkar, Marko Kovač. Ja sam bila svih godina tajnica volonterka udruge. Veliku potporu radu udruge dao je grad Ivanić-Grad i Zagrebačka županija. Cijelokupna ta navedena aktivnost i znanstvena istraživanja dovela su, bolje rečeno, omogućila su stvaranje brenda Ivaničkog premium bučinog ulja pod nazivom Tuša, čija je kakvoća zajamčena i označena HACCP kao i košar certifikatima, što znači da je proces proizvodnje kontroliran i nisu to nevažni certifikati kao što čujem da se govori. Oni garantiraju da u bučinom ulju nema nikakvih aditiva, nema nikakvih dodanih primjesa i da je ono zaista autentično. Tu je bitno istaknuti da brend ne čini samo etiketa i vizualni identitet i naziv kao što se govori u zadnje vrijeme, već ono sve što se nalazi u bočici ulja, kontrola uzoraka, nutritivna i kemijska svojstva, sukladno državnom pravilniku, kontrolirani način proizvodnje uljne tikve bučinog ulja, kako je propisano u pravilniku o bučinom ulju, od postupanja sa sjemenkama do same proizvodnje, temperature prešenja, čuvanja ulja itd. Za ovaj stručni skup pripremili smo 3 teme. Prva tema u uzgoju 7 sorti uljne tikve na probnom polju koja je organizirana u suradnji sa Dakle, Moslavčanka u Ivanić-Gradu. Kad si ti to došla u Ivanić-Grad? Iz Šušnjara? Iz Šušnjara, da. Prije svega Križanka bih ja za sebe rekla. S velikim zadovoljstvom, iako je i to Moslavina, jel? Došla sam udajom za svoga muža Zlatka. Došli smo živjeti u Ivanić-Grad. Tome sad još malo bude 50 godina. Za godinu dana će biti 50 godina kako sam došla u Ivanić-Grad. Jesi tad i radila u informativnom centru? Jesam, radila sam godinu dana kao novinarka u informativnom centru. Bila sam urednica radija i bila sam novinarka u tadašnjoj tiskovini koja se zvala 6. svibanj. Do 90. Zapravo ne do 90. nego nešto ranije, 87. godine, ja sam postala predsjednica konferencije žena, tada je to postojalo i to sam bila profesionalna, znači napustila sam taj novinarski posao, pa i da i ne, mogu reći da to nije bila baš tipična politička pozicija, to je više bio rad na afirmaciji žena u svakom smislu te riječi. A kako si onda došla do buča, bučijade, bučina ulja? Da. Zaštite proizvoda? Da, nakon što se formirala država Hrvatska u Domovinskom ratu, ja sam radila tada u mjesnoj zajednici Ivanić-Grad, pa kad se mijenjao zakon o lokalnoj samoupravi, grad je preuzeo mene u gradsku upravu i tako sam počela 1994. godine raditi u gradskoj upravi grada Ivanić-Grada. 2004. godine je počela bučijada, ja nisam bila od samog početka uključena. Ja sam se uključila 2010. baš ozbiljnije. Nešto malo ranije sam pomagala, međutim 2010. ozbiljnije
iz čistog razloga što sam smatrala da se ta manifestacija treba malo više profilirati. Bilo je svega i svašta. Buča čini mi se da nije bila nekakav centralni sadržaj te manifestacije i stalno sam govorila o tom profiliranju i došla sam zapravo na ideju da trebamo u sadržaj uvesti gospodarski dio, a taj gospodarski dio sam vidjela u bućinom ulju koje sam ja poznavala zato što je moj suprug imao rođake u Radgonu u Sloveniji koji su proizvodili bućino ulje i nama poklanjali i mi smo ga koristili, obožavali. Bio nam je to prekrasan proizvod i ja sam tada 2010. pretraživajući internet sakupila podatke o tadašnjim proizvođačima bućinog ulja u Hrvatskoj, pozvala ih i organizirala za tu bučijadu 2010. To je bila i prva izložba, jedan stručni skup, to je najprije bio stručni skup te godine i njihov odaziv je bio zaista odličan. Iz razloga što su oni imali puno problema u toj proizvodnji. Bilo je jako puno patvorenog bućinog ulja, pa su ozbiljni proizvođači normalno težili ka tome da se ta proizvodnja standardizira, da oni ostvare nekakav bolji status u odnosu na Ministarstvo poljoprivrede, otprilike onakav status kakav imaju i proizvođači maslinovog ulja. I oni su sami na tom stručnom skupu predložili da se trebaju organizirati udrugu i ja sam to napravila sam sve dokumente, mi smo u veljači 2011. u veljači, mi smo već formirali udrugu po njihovom prijedlogu sa sjedištem u Ivanić-Gradu iz dva razloga. To je bila udruga za cijelu Hrvatsku? Udruga proizvođača bućinog ulja Hrvatske, dakle za sve proizvođače s područja Hrvatske gdje se bućino ulje proizvodilo. Za sjedište smo odredili Ivanić-Grad na njihov prijedlog i to iz dva razloga, zato što je ovdje bila ta manifestacija bučijada, pa smo shvatili da ćemo taj svoj proizvod najbolje promovirati upravo na jednoj takvoj manifestaciji, a iz drugog razloga što grad naš spada u Zagrebačku županiju koja je bila poznata po kvalitetnom odnosu prema poljoprivrednim i brendiranju proizvoda i potpori proizvođačima, poljoprivrednim proizvođačima. I već te 2011. godine smo za bučijadu organizirali konferenciju o bućinom ulju i zdravlju, gdje su znanstvenici pripremili jedan pisani dokument koji smo nazvali Deklaracija o bućinom ulju pod nazivom Bućino ulje smaragd kontinentalne Hrvatske. I usprkos svim upozorenjima da se znanstvenici neće složiti o tome što je bućino ulje, da se neće složiti koje ono ima nutritivna svojstva, oni su se složili i to vrlo lagano. Napisali smo tekst koji su oni potpisali i to je bio u Hrvatskoj prvi dokument o tome što je to bućino ulje. To je vrlo zanimljivo zato jer ovaj kraj zapravo nema tradiciju ni proizvodnje, ni korištenja bućinog ulja, ali upravo zbog ovih potpora, znači može se na taj način. Evo sad je upravo održana 11. takva znanstvena konferencija sa malim prekidima. Znači moguće da će ljudi međusobno moći razmjenjivati svoja znanja do kojih su došli, dakle nekakva iskustva. Dakle, kako sad kad pogledaš unatrag, kako ocjenjuješ to što ste uspjeli napraviti? Ja mislim da smo mi napravili jednu izuzetno veliku stvar.
na državnom nivou za proizvođače bućinog ulja. Mi se nismo orijentirali samo na naše članove. Ali i za potrošače? Apsolutno je, jer smo radili edukaciju potrošača, pošto je ta namirnica bila prilično nepoznata. U većem dijelu Hrvatske ona je bila dobro poznata u Međimurju, u Varaždinskoj županiji, u Zagorskoj županiji, jer to je tamo je to bila tradicijska proizvodnja. Mi smo uglavnom imali svinjsku buću, što se veli. Da, i tek zapravo kuvanicu, kak smo ju mi na selu zvali. I ovu pečenicu isto. I pečenicu, A zapravo sve ove druge buće i tikve su došle tek iz svijeta, da tako kažem, tek sa ovim trendom takozvane zdrave hrane, znači ekoloških proizvoda i tako, egzota. Jasno. I tu je bučijada zaista odigrala veliku ulogu, jer smo ponovno buću uveli natrag u prehranu. I to putem gastroradionica koje ste zaista izvanredno pripremali i vodili upravo ti, Božice Brkan, i naš šef Robert Slezak, koji je bio Poljak, ako se dobro sjećam, i još uvijek je, udao se, odnosno ženio se u Hrvatsku, i koji nam je zaista u suradnji s tobom pokazao... Iz gastronomije je nažalost otišao u poljoprivredu, zapravo ne u poljoprivrednu proizvodnju, s mikorizom. Dakle, može se početi nešto, neke novosti koje mogu unaprijediti proizvodnju. Dakle, to je jedan fantastičan primjer kako se nešto može napraviti. A ne samo da smo mi educirali potrošače, nego i ugostitelje, zato što ugostitelji na prvoj bučijadi doslovce nismo imali što jesti, ja se to sjećam, jer smo došli u Trunčicu kasnije, doslovce ništa nismo mogli naći. Da, čak ni to obično varivo od buće koje nas se radilo. Da, koje se radilo ili bučnicu. Dok je bila buča zelena ili bušnicu, dakle ni to nije. Čak niti to nije bilo, ali evo vi ste to, hodali smo po ugostiteljskim objektima, vi ste jako je bilo dobro prihvaćeno i natjecanja su postojala. Reci mi, evo, kako to da niste tu svoju Ivaničku, da tako velim, krepšnicu sa bušnicom, sa bučom, kako niste uspjeli to zaštiti? To je recimo vrlo zanimljivo. Pa ja evo gunđam stalno i stalno to predlažem i ona je jedinstvena apsolutno. Ja mislim da je nigdje čak niti na svijetu nema kremšnite od buče. Možemo ju zaštititi kao suvenir, apsolutno. Drugačije mislim da niti ne možemo, nego nekakav brand suvenira možemo napraviti, ali eto, ja otišla sam u mirovinu, to je ostalo je nedovršeno. Dobro, su ostali još neki proizvodi od kojih ste htjeli zapravo tradicijski? To su bili tradicijski proizvodi, to je bila bela kobasa i vankuši. Gdje smo surađivali s tobom, jer ti si autorica tih tradicijskih recepeta, ti si to otkrila, zabilježila. Priče. Pa, to je bio temelj. Morali smo imati tradicijski recept, jer je to trebalo dobiti oznaku zajamčeno tradicijski proizvod. Dakle, sve je odrađeno. Pronađeni su proizvođači, od tebe smo dobili dozvolu da koristimo tvoj tradicijski recepte iz tvoje kultne knjige o Blizeki Moslavina za stolom. Odradili smo sa prehrambeno-biotehnološkim fakultetom nutritivnu deklaraciju, kemijsku analizu, rok trajnosti, pronašli proizvođače. Trebalo je samo od strane grada i trebalo je formirati jednu udrugu proizvođača, jer to je tako svojim pravilnikom odredilo Ministarstvo poljoprivrede, i ta udruga je trebala podnijeti zahtjev ministarstvu za dobivanje te oznake. To je zapravo sve bilo zamišljeno da će sa škrletom, dakle sa bocom... Košarica jedna sa bocom bućina ulja, čušom.
nismo o Bućuši rekli to kako je isto zapravo brand nastao i to zapravo fantastično ulje. Da, brand je nastao upravo kroz rad udruge i kroz sve te znanstvene skupove koje smo organizirali, jer spomenula sam tu standardizaciju proizvodnje. Udruga je od početka težila ka tome da ishodimo i izmjenu državnog pravilnika o uljima i mastima i da nekakav svoj donesemo po kojem bi se proizvodilo čisto bućino ulje i po kojem bi se eliminirale te mješavine s tržišta. To uspjeli? 2014. godine smo kod Državnog zavoda za intelektualno vlasništvo registrirali premium čisto bućino ulje proizvedeno po pravilniku koji je doktorica Balbino napisala. Dakle, od 2014. godine i kroz te stručne znanstvene skupove smo mi zapravo utvrdili kakva je to kakvoća bućinog ulja, kakve su to izuzetne nutritivne vrijednosti i nutritivna svojstva. Po nekim svojstvima, kao što kažu naši suradnici doktori znanosti, ono je vrijednije čak i od maslinovog ulja. I zdravstveno. I zdravstveno zapravo, evo danas smo čuli doktora Valića koji je već imao jedno slično predavanje 2020. godine, sad ga je on još i proširio novim istraživanjima, kako ono izvanredno djeluje i preventivno na organizam u prevenciji nekih bolesti, a i nas pospješuje same tijekove liječenja kad već se čovjek razboli. Kad smo dakle došli do tog premium bućinog ulja visoke kakvoće, onda smo shvatili da udruga ne može proizvoditi kao udruga prema važećem zakonu, ne može biti proizvođač. Osnovali smo zadrugu, ona nije bog zna kako prihvaćena, sakupili smo toliko proizvođača, zato što je prvo naši ljudi se ne žele uopće udruživati ni u čemu, pa ni u tome, lakše im je otvoriti, oni misle da će, ne znam, zadrugom izgubiti nešto, u biti zadrugom dobivaju, jer kad proizvođač proizvede koštice i proda ih zadruzi, zadruza ga proizvede tu bućušu, brendiranu našu bućušu, premium bućino ulje visoke kakvoće i proda ga na tržištu. Zadrugari dijele dobit, znači oni nisu ništa izgubili, ali kažem, jako teško se to shvaća, teško se prihvaća, međutim uz dosta napora mi smo se održali, bućuša se proizvodi, ima jedan po meni jako lijepi vizualni identitet koji je sada zaista već prepoznat, prihvaćen, zapravo proizvod postane brend onog časa kad je prihvaćen. Nije brend kad nalijepiš naljepnicu. Osim kod vas na tržnici? Kod nas na tržnici, preko Obrtničke komore se prodaje u dućanu Obrtničke komore u Zagrebu, prodaje se u seoskom turizmu kezele i to je, evo, za sada to. Nažalost. Ali trebala bi biti veća proizvodnja. Za nekakvu veću prodaju mi još uvijek nemamo dovoljnu proizvodnju, jer svi ti proizvođači kojih sada ima u ovom okruženju, recimo u Zagrebačkoj županiji ih ima 50-ak, ne udružuju se. I dalje misle da mogu samo. Da, a ono što je kod tog brenda izuzetno značajno je to da taj brend ima HACCP halal i košer certifikat, to znači da nema kemijanja kod proizvodnje, da je proizvodnja kontrolirana, da nema nikakvih dodataka ulju, aditiva, bijelog miješanog ulja, nekakvih vitamina, ne znam čega, i upravo po tome je taj brend različit od svih drugih ulja na tržištu. I to je brend spreman za izvoz, samo treba biti adekvatna proizvodnja. I treba biti, zapravo podrška nekakva postoji,
dio znanosti je zapravo uključen. Čuli smo danas da zapravo malo i mene iznenadilo, iako godinama zapravo sad ne pratim baš podrobno, ali nekad je to bilo puno više, čak se dakle od znanosti iz ekonomije, dakle do bio, dakle do svega, dakle, nažalost. Ali moje iskustvo je drugačije, ja moram to ovdje reći. Kako smo mi od početka počeli forsirati tu znanstvenu notu i suradnju sa znanošću, na koja god sam vrata pokucala, ta su se vrata otvorila. I znanstvenici su stvarno svesrdno, uz tako malo novca, možda smo im pokrili, ne znam, trošak dolaska na stručni skup, istraživanja vršili, ne samo da su oni došli ovdje, između te dvije bučijade se realizirao svake godine jedan projekt. Recimo, utvrđivanje prehrambenih i zdravstvenih tvrdnji. Za bučino ulje je bio ogroman projekt, pa to nema ni maslinovo ulje. To je bio projekt i skup, to nam je financirala Zagrebačka županija u potpunosti. I bila je jedna ekipa znanstvenika formirana koji su istraživali i antioksidativna svojstva i kemijska i nutritivna i sva moguća druga i utvrdili smo šta mi možemo tvrditi, koja su to svojstva bučinog ulja, za šta su ona korisna čovjek, istinite tvrdnje, koje kasnije je mogao staviti svaki proizvođač na bočicu koji proizvodi čisto bučino ulje. Dakle, mi smo to radili samo za članove udruge. Mi smo ogromnu stvar napravili za proizvodnju bučinog ulja Hrvatske. To je jako važno, ja to stalno ističem i to se stalno potiskuje, stalno neki krajevi koji imaju tradicijsku proizvodnju bučinog ulja, ali ta tradicijska proizvodnja je cijelo vrijeme miješanje. Oni možda to doživljavaju kao konkurenciju sad, pada proizvodnja, koliko sam čula danas, i na poljima, znači i proizvodnja. Ja mislim da je dosta i u standardu građana problem, zato što je standard građana nizak, da je cijena je prilično visoka, ali visoka je zato što je cijena proizvodnje visoka. To nije lagana kultura za proizvodnju. Tu ima dosta fizičkog rada. Kad nikne buča, vi nemate više čime je pošpricati. Znači, treba klasika, motika, čupanje korova, treba kombajn za pobrati, treba tehnologija za pranje, tehnologija za sušenje, tehnologija za čuvanje koštica koja je isto izuzetno važna i na kraju uljara, bočice, etiketa, kad to sve izračunate, to je... Ali onda zapravo moramo sve još pogledati ovo što je danas bilo rečeno, zapravo kao što su znanstvenici rekli, liječnici i drugi. Dakle, moramo podsjetiti koliko je to ulje vrijedno, dakle, za različite vrste bolesti, znači i za dijabetes, i za onkološke bolesti kože, dakle različite, osim što je ukusno. Tako da vam hvala na tome što ste sve napravili, barem da podsjetimo da to postoji još. Da, hvala najljepše. Da. Vama.